Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Salmonela u uvoznom mesu, povećana količina bakterija u domaćem siru, nedozvoljena količina pesticida u poriluku. Sve su to afere koje posljednjih tjedana dana potresaju Hrvatsku. Ministarstvo poljoprivrede očito je krenulo u opsežniji nadzor domaćih i uvoznih proizvoda, a rezultati pokazuju da razloga za zabrinutost ima. Stoga i ne čudi da se kupci ovih dana su zbunjeni. Na gradskoj tržnici jutros uobičajena gužva srijedom. Pune su i trgovine koje prodaju domaće mesne proizvode, a kupci prema svemu sudeći dalje više vjeruju domaćoj nego uvoznoj hrani. Kupujem gdje stigne me. Kako kad, malo pogledam gdje je šta, pošto je šta, pa onda. Bitno je da je roba dobra. Je li vas strah za zdravlje, je li ta opravdana afera? Pa mislim da je i ne kupujem baš sad rado. To je postalo masovno akcije, što je čisto sumnjivo. Pa vjerojatno ima nešto. Bojite li se za zdravlje sebe, svoje obitelji? Svoje djece, da. Domaće. Na graničnom prijelazu Stara Gradiška na ulazu u Hrvatsku prošle nedjelje oko 18 sati 29-godišnji državljanin Bosne i Hercegovine uhvaćen je sa 105 kg marihuane. Naime, policija i carina zaustavili su kamion slovenskih registracija. Pri pregledu kamiona pronašli su ukupno 105,3 kg marihuane, čija se vrijednost neslužbeno procjenjuje na 2 milijuna kuna. Vozač je pritvoren, a protiv njega će biti podnesena kaznena prijava Općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu zbog sumnje u kazneno djelo nedozvoljene proizvodnje i prometa drogama. 29-godišnjaku za počinjeno kazneno djelo prijeti od 1 do 12 godina zatvora. Teretnim vozilom je upravljao 29-godišnji državljanin Bosne i Hercegovine. Prilikom pregleda u tovarnom prostoru teretnog vozila službenici carine su pronašli veću količinu opojne droge tipa marihuana. Moram naglasiti da je ova zapljena zapravo jedan kontinuitet zapljena koje su se dogodile tijekom mjeseca listopada, odnosno studenog ove godine, kao također plodonosna suradnja policijskih i carinskih službenika gdje je samo znači u ova 2 mjeseca pronađena, odnosno otkriveno više od polovine ukupne količine zaplijenjene droge tijekom 2016. godine. Naime, Carinska uprava je u 2016. znači zaplijenila preko 425 kg droge, od čega naravno najviše droge tipa marihuana. Nakon polaganja vijenaca i paljenja lampiona bliži se i sljedeći događaj najavljen od građanske inicijative koja se bori za osnovno ljudsko pravo čist zrak. Podrške su ovih dana stizale sa svih strana, a najavljivanje događaja je najviše popraćeno na društvenim mrežama. Samo inicijativi su se pridružili i neke poznate osobe slikajući se s natpisom koji poziva na prosvjed, te tako pružili podršku Brođanima. Građani se pozivaju sutra u 18 sati na prosvjedni koncert kojim završava miran apel nadležnima i poziv u pomoć. Da ćemo 24.11. studenog, sutra organizirat ćemo prosvjedni skup i prosvjedni koncert da dajemo na znanje i vladi, i rafineriji, i svim ostalim političarima i svim ostalim institucijama koji su uključeni u tu aktivnost da Brođani više ne mogu trpjeti, ne mogu čekati. S natjecanjem je počela jedinstvena košarkaška liga Slavonije i Baranje u košarci za kadetkinje u kojoj nastupaju igračice rođene 2001. godine i mlađe. U prvom kolu međusobno su se sastali Brod na Savi i Brod, a pobjeda je sa 74-31 pripala ekipi trenera Damira Božića. Izjednačeno je bilo samo u početku u prvih nekoliko minuta, dok je Brod na Savi stalno imao vodstvo. Prva četvrtina završila je s 21-6, dok je na poluvremenu bilo 42-8, a uoči posljednje četvrtine 58-14. U posljednjih 10 minuta kadetkinje Kristine Pehar odigrali su vrlo dobro, te su u tom periodu postigle 17 koševa, dok su prije toga u prve 3 četvrtine ubacili svega 14 poena. Mi smo sretni, pogotovo zato što su sve cure ušle u igru i sve su imale određenu minutažu.
neke manju. Drago nam je što su svi uspjeli igrati danas. A nama je cilj opet doći do državnog natjecanja. Vidi se da su sve cure kvalitetne, da ne vidi se neka velika razlika, vidi se da svaka trenira redovno i da se trude. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab do umjeren južni i jugoistočni i dalje iznad prosječno toplo uz najvišu dnevnu temperaturu od 15 do 20 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.